glasače, simpatizere Hrvatske demokratske zajednice da iziđu na izbore i da svoj glas daju našim kandidatima i našoj listi. Do sada sva istraživanja daju dosta veliku prednost Hrvatskoj demokratskoj zajednici i to će naravno trebati potvrditi u nedjelju. Optimist sam i vjerujem da ćemo ostvariti pobjednički rezultat, da ćemo postotno biti daleko najjača stranka i da ćemo osvojiti i sigurno mandat više nego što smo to osvojili na zadnjim europskim izborima. Iako je dojam da su ovi izbori manje važni, usudio bih se reći da su ovo najvažniji izbori za Europski parlament od kada je Hrvatska članica Europske unije. To bih argumentirao time da oko nas bjesne dva velika rata, vrlo blizu u stvari je strašan rat i ruska agresija na Ukrajinu. To je sve skupa izazvalo i energetsku krizu, ekonomsku krizu, inflatornu krizu, naravno i političku i društvenu krizu, jer u zemljama starih demokracija rastu populističke snage, radikalizam i s lijeva i s desna. Dakle, sve to utječe na situaciju u Europi i usudio bih se reći da ju na određeni način destabilizira. Iz tog razloga bitno je da na izborima za Europski parlament većinu ostvare stranke desnog centra, narodnjaci, kojima pripada i Hrvatska demokratska zajednica, mi smo stranka desnog centra, demokršćanska i narodnjačka, i sasvim sigurno kao takvi bit ćemo brana radikalizmu koji dolazi i s lijeva i s desna, jer zagovaramo tradicionalne vrijednosti u centru naših politika. Ako gledamo svjetonazor, jest obitelj, kršćanska solidarnost, tradicionalne kršćanske vrijednosti, zagovaramo naravno tržišno gospodarstvo, ali isto tako uz zaštitu onih koji su najpotrebitiji. Mi nismo demagozi, nismo populisti, to smo pokazali vodeći Hrvatsku u prošla dva mandata, dobili smo potporu i hrvatskih birača na ovim trećim izborima u nizu. Dakle, takve politike i s takvim politikama idemo i prema Europskom parlamentu i želimo pomoći da takve političke snage budu dominantne u Europi kako bi spriječili daljnje jačanje radikala, bilo onih koji dolaze s lijeva ili onih koji dolaze s desna. Osim toga, naša lista je ne samo prema nama, nego i prema brojnim analitičarima, kada su u pitanju ljudi najjača, imamo iskusne ljude koji dobro poznaju europske teme, jer ovo su ipak izbori i za Europski parlament. Mnogo je fake kandidata, mnogo je onih koji nastoje pričati ono što bi jedan dio ljudi volio čuti, a u pozadini u stvari imaju samo vlastite interese. Vidjelo se to po nekima koji su bili donedavno članovi Europskog parlamenta, da ih se nije vidjelo 5 godina i onda su odjedanputa sada se pojavili prije koji mjesec, ponovo prodajući ljudima priče koje nisu realne, koje nisu stvarne i ostvarive. Bilo bi dobro da takve eliminiramo na ovim izborima i da šansu za zastupanje hrvatskih interesa i vođenje hrvatskih politika u okviru Europskog parlamenta dobiju oni koji zaista to znaju, koji imaju autoritet i koji neće u prvi plan stavljati osobne interese, već će se svakako boriti za interese Republike Hrvatske. I na kraju, evo, pozvao bih još jednom sve članice i članove Hrvatske demokratske zajednice da iziđu na ove izbore i da svoj glas daju listi koju predvodi Andrej Plenković, listi Hrvatske demokratske zajednice.